sljedeće što je prilično aktualno, eto ovdje dok sam dolazio na parkiralište, nekakvih 15-20 minuta sam kružio okolo da nađem slobodan park. To je stari poznati problem Trešnjevke, imamo idealne lokacije. Ovdje, pored Trešnjevačkog placa i pored doma sportova, idealna mjesta sa minimalnim troškovima da se naprave podzemne garaže. Apeliram na gradsku upravu, eto, drugi projekt, neka pokrenu barem izradu planova da se to u neko dogledno vrijeme realizira. I ono treće što sam htio danas naglasiti, a što je vječiti problem Zagrepčana, posebno mladih ljudi, a sa osvrtom na bivšeg gradonačelnika koji je u potpunosti bojkotirao društveno poticanu stanogradnju ili popularno zvano POS, koji može služiti za kupnju stanova ili za najam stanova. Dakle, jedno i drugo je moguće. Nejasno je. Otvoreno pitanje postavljam novoj gradskoj upravi iz kojeg razloga se ne želi pridružiti nacionalnom programu koji je reguliran zakonski, koje država subvencionira da pomogne našim građanima da lakše, jednostavnije riješi stambeno pitanje za kupnju ili za najam stana. Sve je to moguće kroz POS. Grad Zagreb bi trebao osigurati zemljište. Ako može, nije valjda da gradu nema zemljišta. Grad Zagreb bi mogao omogućiti priključke za takve zgrade i sniziti cijenu stanova. Mogao bi se odreći komunalnog doprinosa za državni program. Sve bi to grad mogao napraviti da snizi cijenu stanova za svoje zagrađane.